Savjet mjesne zajednice Elezagić je uputio inicijativu opštini Gradiška za promjenu naziva ovog sela. Selo je dobilo ime po Elezagi još za vrijeme turske vladavine, kažu predstavnici savjeta. Obzirom da u Elezagićima živi uglavnom srpsko stanovništvo, smatraju da bi naziv trebalo da bude promijenjen. Pošto se ta ideja prožima već nekoliko godina kroz naše selo, da bi se zamijenilo ime. Znači, mi smo podnijeli zahtjev za informaciju šta bi to običnog građanina, odnosno stanovnika naše mjesne zajednice, koštalo. Znači, kad dobijemo tu informaciju, mi ćemo sazvati zbor građana, na kojem će, naravno, svi građani koji se budu odazvali odlučiti da li da idemo u promjenu ili da ostaje postojeće stanje. Da, jednostavno završimo sa tom pričom oko promjene imena, da se to ne prožima i ne ide dalje. Naš naziv mjesne zajednice vodi naziv turskog porijekla. Znači, nekad je tu po predanju, ponovo on kaže, živeo beg, a stanovništvo je preko 95%, ne kažem 100%, pravoslavne vjeroispovijesti. Pa nam je onda možda nekako logično da, ako bude, naravno, želje i volje, da to promijenimo u nekakav drugi naziv. O novom nazivu sela u Elezagićima još uvijek nisu razgovarali. Pa za sada ništa, mi ispred mjesne zajednice nemamo ideja, za naravno to će se odlučiti, ako bude volje našeg stanovništva da idemo u to, onda ćemo naravno sazvati određeni broj ljudi koji budu voljni da učestvuju u to, pa ćemo naći neko prikladno rješenje, opet ponavljam, ako bude volje naših stanovnika ispred naše mjesne zajednice. Nakon što dobiju povratnu informaciju iz lokalne uprave, Savjet mjesne zajednice Elezagići sazvaće zbor građana. Tada će svi zajedno odlučiti hoće li mijenjati naziv mjesne zajednice i kako će se ona u buduće zvati. Ovo gradiško selo broji oko 150 domaćinstava.